Mi, poštovani gledalci, nastavljamo dalje sa emisijom, nastavljamo dalje sa vijestima, nemilim događajima koji se dešavaju u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. U samo 5 dana u Sarajevu požar, 3 ubistva, samo ubistvo i pokušaj ubistva. Na Pofalićima je ženu mučki ubio supruga. Detalji koji se otkrivaju stravični su. 7 dana je tijelo žene bilo u stanu, dok je ubica na društvenim mrežama objavljivao njihove zajedničke fotografije. Skupa sa pomagačem kupio je kombinezon i kutiju, vjerovatno planirajući da tijelo raskomada i tako ga se riješi. Na stupu sinoć pokušaj ubistva u okršaju više osoba, jedna je zadobila ubodne rane. U Bosni i Hercegovini alarmantno stanje kada su u pitanju ubistva i nasilje. Jučer još jedan femicid u Sarajevu, 36-godišnji suprug Goran Ravlić ubio 38-godišnju suprugu Nerminu, a u svemu učestvovali Gorenova majka i rođak. Prema pisanjima medija riječ je o brutalnom ubistvu jer je navodno tijelo ubijene bilo izmasakrirano. Pretpostavlja se da je nesretna Nermina ubijena još prije 7 dana i to predmetom nalik na motku. Mediji prenose da su Goran i njegov rođak Latif Jašarević išli zajedno u kupovinu alata i oruđa kojim su planirali da se riješe tijela. Navodno je Jašarević nešto od toga platio svojim novcem kako Ravlić ne bi bio otkriven. Goran, koji se tereti za zločin na društvenim mrežama, je objavljivao statuse u kojima je pisao o ljubavi s Nerminom i to sve dok je tijelo žene bilo u stanu. Ključnu ulogu u svemu odigrala je majka Leđiba, koja je pozvala policiju rekavši da je njena snaha pala na oklagiju i preminula, a da je njen sin Goran krenuo prema Darivi kako bi okončao svoj život. Policiji je to odmah bilo sumnjivo. Kada su došli na adresu, pronašli su tijelo Nermine Ravlić s tragovima nasilja. Goran, Leđiba i Latif predati su u nadležnost tužilaštva kantona Sarajevo, nakon čega im je predložen jednomjesečni pritvor. Pritvor je zatražen zbog opasnosti od bjekstva s obzirom na to da Goran posjeduje državljanstvo Hrvatske. Inače, Goran i Nermina su se vjenčali prije nekoliko mjeseci, a prethodno su se poznavali duži niz godina. Tijelo preminule prevezeno je u prosekturu Bare, nakon čega će se obaviti obdukcija. Još jedno nasilje zabilježeno je kasno sinoć, pola sata iza ponoći, na jednoj benzinskoj pumpi u Sarajevu. Uslijed fizičkog okršaja više osoba, jedan muškarac zadobio je teške tjelesne povrede nanesene nožem. Povrijeđena osoba zadobila je ubodne rane u podlaktici lijeve ruke. Osoba je nakon ljekarskog tretmana u klinici urgentne medicine zadržana na daljem liječenju u kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu. U isto vrijeme, navode mediji, prethodne noći policijski službenici MUP-a kantona Sarajevo su zbog izvršenog dijela uhapsili 2 osobe koje su smještene u prostorijama za zadržavanje MUP-a kantona Sarajevo. Nasilje za nasiljem, ubistvo za ubistvom, kakva smo mi to država postali, šta je s nadležnima i zašto niko ne reaguje, pitanja su na koja još uvijek nemamo odgovor.